Ljubav prema molitvi. Osjećaj često kroz dan potrebu za molitvom i trudi se da moliš. Molitva širi srce, dok ne postane sposobno da primi dar Boži, koji je on sam. Traži i moli i tvoje će srce narasti dovoljno da primi Boga i da ga zadrži kao svoje vlasništvo. Mario, Majko Isusova, učini moje srce kao što je tvoje, tako lijepo, tako čisto, tako bezgrešno, tako puno ljubavi i poniznosti, kako bi bila sposobna primiti Isusa u kruhu života, ljubiti ga kao što ga ti ljubiš i služiti mu u trpljenju najsiromašniji među siromasima.